Zákon kvartova. Kako je došlo do svega ovog, ne? Volimo žuju i ostalo je sve povezano. Pobjedili smo centar, odnosno Martićevu, ne? Cure uglavnom, što nam je malo nam je bed, da smo cure morali pobjediti. Ali volimo biti pobjednici. Mi smo se jako dobro skompali kod vas na anteni s njima i ja vjerujem da će oni se pojaviti u jednom trenutku u velikom broju i da će ovo biti jedan zajednički tulum, bez obzira ko je pobjedio. Popite koliko mi možemo popiti i evo vam tulum. S obzirom da je tu većina muškaraca, gdje su žene? Pa ovdje je većina ljudi dole iz Dalmacije i žene su obično doma, evo ga. Doma, znači... Doma. A, jesi čula sad. Evo ga, majka. Tako je, da. Dalmacija, to je ono pravo, kuži. Čekaj, meni ovdje malo frka ući. Dragi slušatelji, gledatelji Antene Zagreba, ljubitelji Ožujskog, evo nas na Tulumu u središću, kafe, bar, play, pobjednička momčad, već je debelo krenula sa slavljama. Kako je bilo? Možda najbolje da procijenite sami. Najbolji glazbeni mix.